Imali smo prilike vidjeti da je široka paleta igrača, sudionika, od volontera, od hrabrih planinara, policije, privatnih kompanija, pa na kraju i Hrvatske vojske, kad djeluju zajedno, koordinirano i u sinergiji, ja bih rekao u pravom duhu koncepta domovinske sigurnosti, mogu odrađivati tako složene zadaće kao što je bilo ova danas. Ja vjerujem da smo svi danas pokazali da smo u svom području vrhunski uvježbani, osposobljeni. Hrvatska vojska je pokazala da može sudjelovati i u tako složenoj zadaći kao što je bilo ova danas. Ja ne vjerujem da iko ikad pokušao nešto slično. 25 tona skinuti sa 95 metara visine. Hrvatska vojska, njezini inženjerci su precizno, gotovo kirurški, odvojili goranj malim punjenjima eksploziva, a pripadnici vojno-obavještene satnije iz Hrvatske kopnene vojske cijelo vrijeme su svojim bespilotnim letjelicama davali vrlo precizan uvid i omogućili su onima koji su bili nadležni za upravljanje operacijom vrlo detaljno i trenutno kontrolu nad operacijom. Evo, još jednom bih se zahvalio svim sudionicima i vjerujem da su svi danas pokazali da zavrijeđuju našu zahvalnost. Hvala vam.